se zove zapravo izvanredna sjednica Sabora. Vi mislite da nije to potrebno u ovom trenutku, da nije nikakva izvanredna situacija, da nije nikakva kriza? Dakle, mi nemamo ništa protiv, ja sam samo govorio o proceduri. Dakle, s jedne strane imate saborsku oporbu koja danas ovdje napravila jedan performans, jedan loš performans, jer ponovno nije se pozvala na ono što se treba pozvati, a to je u ovom slučaju pozitivni propis. Dakle, vrlo jasno piše tko može sad, 76 potpisa, obična većina. Dakle, oni imaju tu mogućnost, međutim, to nismo... To nismo dakle, to nismo, nemamo ništa protiv, ali kada govorimo o ovome, ako pogledate malo danas njihovu retoriku, dakle, tu je bilo riječ izvanredno stanje. Zazivanje izvanrednog stanja, to nije prvi put. A to govorimo o situaciji kada imate porast plaća, porast prosječne plaće, medijalne plaće, porast mirovina, BDP raste 2,8% turističkoj sezoni, govorimo o ulasku u Schengen, o eurozoni, brojnim infrastrukturnim projektima i onda netko ovdje govori o nekom izvanrednom stanju i onda 2 sata prije ode iz sabornice na godišnji odmor. Meni to zvuči prilično... Molim? Ja ne bih rekao da je pravosuđe u tom kontekstu kako su se, ako ste vi slušali njihovu retoriku, a ja sam siguran da jeste, oni su govorili o malte neizvanrednoj situaciji. Ja sam imao dojam, dakle, da sam to slušao, da ne živim ovdje, ja bih imao osjećaj da živim u nekoj državi gdje doista je zavladalo neko izvanredno stanje, gdje se ne zna tko, da ne postoji više niti trodioba vlasti. Dakle, vrlo bi bio zabrinut. Međutim, znam gdje živim i znam što vlada radi, znam što radi parlamentarna većina. Ako pogledam samo ovih zadnjih 2 tjedna što smo u Hrvatskom saboru raspravili, što smo danas u konačnici bez njih usvojili, ja doista mirno spavam. Ove stvari koje spominjete oko štrajka, mislim da je ministar Malenica vrlo jasno rekao, dakle, imao je 5 sastanaka u proteklih mjesec dana oko te teme, ali ono što je također jako bitno naglasiti, to ne ulazi u uši oporbe i ne žele to spominjati. Ajmo biti realni, dakle, u ovom mandatu, odnosno ovih 7 godina, ako pogledamo povećanje osnovice za izračun plaća, ona je rasla 30, kada govorimo o službenicima i namještenicima, dakle, u pravosudnim tijelima, 33,04%. Ako pogledamo i ovu uredbu o nazivima radnih mjesta složenosti poslova, 4 puta je mijenjan koeficijent. Ako pogledamo ovaj dodatak koji je vlada sukladno memorandumu sa sindikatima ispregovarala, dakle, radi se o 7271 službeniku u pravosudnim tijelima, od toga njih 6300 dobivao je dodatak od 100 eura. I ako u konačnici govorim ono što i vlada vrlo jasno i ministar komuniciraju, u sljedeće godine temeljem novog zakona i uredbe rastu koeficijenti primjerice za zapisničara koji se najčešće spominje, dakle, administrativca, dakle, na pravosudnim tijelima, koeficijent postojeći 0,990 na 1,341, dakle, plaća će njegova biti iznad 1000 eura. Prema tome, to su stvari koje ova vlada radi, dakle, ne samo u ovom trenutku kad imate svoj vrstni pritisak, odnosno štrajk, nego u kontinuitetu. I ne samo po pitanju, dakle, pravosudnih dužnosnika, nego već u svim ostalim segmentima ovog društva, mislim da to nitko ne može osporiti. A ova reakcija danas, oporbe, ali svih ovih dana, zapravo iskaz njihove frustracije. Dakle, oni su očito frustrirani u svojoj nemoći, bezidejnosti i kažem, čak i onda kada govore i verbalno žele nešto napraviti, u tome fulaju. A to je primjerice ova interpelacija, vrlo klasični primjer. Oni kažu da su frustrirani situacijom u državi, zato žele govoriti sjednicu Sabora. Ja vam ponavljam pitanje. Ja vam ponavljam pitanje, odnosno protupitanje, i možete očekujete da to njih pitate. Ako im je toliko stalo do te izvanredne sjednice, gdje su bili ovih dana? Ko je bio ovdje, kada smo raspravili sad o izbornim jedinicama, slušali smo o tome, dakle, tu opet se stvaralo dojam izvanrednog stanja, gdje su bili? Tu u 9 navečer bilo je gore 5 zastupnica. 5 ih je bilo, 5, 6. Ja, bili gdje su kući, bili ostali? Dakle, nemam ništa protiv, ali imate nešto protiv? A čemu ćemo? Aj, gdje je to na dnevnom redu? Koje su to teme? Dakle, na njima inicijativa postoji, dakle, postoji pozitivni propis i pozivam pogledaj u članak Ustava 79 koji jasno propisuje tko je ovlašten. Evo, čekaj. Žele ranije na more, jer 2 sata ranije, ali oni žele da bi nastaviti zasjedati, ali zapravo želite na more i ne. To je njihova teza koju sad meni bacite u usta, dakle, nitko od nas ne radi se uopće tome. A kada već govorimo o srpanjskim izvanrednim sjednicama, je podsjetiti, imali smo 3. Imali smo 2020. godine kada smo proveli izbore pa smo imali konstituirajuću sjednicu, imali smo 2019. godine kada se išlo u rekonstrukciju vlade, imali smo 2015. godine oko arbitraže Hrvatske i Slovenije. Dakle, niko od toga ne bježi, samo govorim da je ta oporba bezidejna i frustrirana i ovo je danas bio pravi pokazatelj. Nemate ideje, bezidejni smo, ajmo napraviti neki dojam izvanrednog stanja, ono, ja sam imao osjećaj da živim, da ne znam što se događa, da se to samo slušao, ako osjećaj da se stvarno nešto događa. Ali nabrojao sam samo da ne ponavljam, mogu ponovno, sve ove uspjehe vlade kojima svjedočimo, i to nitko ne može osporiti, pa i po pitanju stvari koje se radi kada govorimo ovo što ste pitali oko štrajka u pravosuđu. Čekam i nas dugo toko ljeta, kada je
Pa ja sam siguran da nas čeka, ali kažem, vlada nastavlja i vladajuća većina ili parlamentarna većina kako hoćete, nastavlja provoditi ono što je propisano i samim programom vlade i mislim da i ovim hodogramom, odnosno aktivnostima kako se provode to i dokazano sve ono i većina onoga što smo zacrtali se ostvaruje, to ono što je bitno i bitno radi građana Republike Hrvatske. Ispričavam se, nisam vas. Pa to ovisi svakog ponosa, tako da ja sam siguran. Dakle, posao saborskog zastupnika nije definiran ovim ustavnim pauzama, odnosno stankama. Jel? Posao saborskog zastupnika ne se sastoji samo biti ovdje u sabornici ili biti na odboru saborskom. To se sastoji i biti na terenu, biti s bazom, razgovarati s ljudima. Prema tome imam svako od nas ima brojne inicijative na terenu. Sad je vrijeme da se snimamo. Hoće li vam predsjednik Republike možda računati? Molim? Hoće li vam predsjednik Republike možda računati? Ne zamaramo se sa predsjednikom. Hvala, možda samo pitanje još vezano za ovo, što se događa u državnoj reviziji, oni isto šalju nekakav vapaj za pomoć, tvrde da i država guši u njihovna... Ja mislim da oni moraju malo potanko, odnosno bolje objasniti što su pri tom mislili, mislim da mora se upiti putem prema njima, tome vidjet ćemo, ima vremena i za to. Hvala. Hvala.